dijaloga koji ćemo svakako kao članovi vlade nastaviti njegovati. Važnost ovih kolektivnih ugovora ne treba posebno isticati. Posljednje dvije godine zaposleni u državnoj i javnim službama podnijeli su značajan teret uslijed pandemije COVID-19. Često je kriva percepcija u društvu poslova koje ove službe obavljaju, no činjenica da svi ti poslovi doprinose normalnom funkcioniranju naše države. Učinkovito funkcioniranje društva nije moguće bez zaposlenih u obrazovanju, u zdravstvu, socijalnoj skrbi, kulturi, naravno policiji, vojsci, administraciji. Kroz ova ugovorena povećanja prava poboljšat će se položaj gotovo 240 tisuća zaposlenih u državnoj i javnim službama. To je prije svega rast osnovice za izračun plaće za 4%, što su svi već mogli čuti, tako da osnovica raste na 6.286,29 kuna, te naravno rast visine naknade prijevoza po pređenom kilometru s kune na 0,35. Vlada Republike Hrvatske prepoznala je nastali problem sa provođenjem sistematskih pregleda, pa uslijed povećanja i cijena medicinskih usluga nisu mogli redovito provoditi temeljem prethodno važećeg kolektivnog ugovora. Zdravlje svih nas koji smo u sustavu, mislim da je ključan preduvjet da se sve zadaće uspješno odrade, zbog toga je predviđen iznos za sistematski pregled povećan sa 500 na 1200 kuna. Ono što je novost, to se manje komuniciralo u javnosti, je dodatak na plaću od 5% i to za završen poslijediplomski specijalistički studij, što je do sad naš sustav nije prepoznao, i kao novo pravo još je jedan od dokaza dodatnog vrednovanja, obrazovanja i usavršavanja. Za sve zaposlenike u javnim državnim službama. I zato je bilo važno odgoditi, odnosno prekinuti jako dugotrajne pregovore između vlada i sindikata. Svakim daljim odgađanjem potpisivanja značilo da naši članovi već sada gube i rast osnovice i gube pravičnu naknadu za rast prijevoza. Zato mi je drago da smo danas ovdje uspjeli postići sporazum koji još uvijek nije konačan, jer nastavak pregovora za osnovicu od 2023. i 2022. se nastavlja u drugom. Ali mi je drago da možemo s mirom raditi i kraj školske godine i pristupati nekim svojim drugim radnim obavezama. Mali ovaj korak, ali mi je drago da nekakve naznaci krize imamo vladu koja prepoznaje da ne može se rezanjem plaća u javnim i državnim službama nekako prekidati takva kriza. Do sad je uvijek bila praksa, kad god negdje miriš na krizu, da se prvo na udaru budu plaća javnih i državnih službi. I zato mi je važno da se ta paradigma promijenila, ja vas vašom radom, i da će to tako biti i dalje. Odnosno, da ćemo na zaštiti prava, ne samo prava, već položaja, javne kvalitete rada javnih i državnih službenika, dalje zajednički djelovanje. Prethodnici su zapravo sve rekli, evo, to je jedan korak koji je značajan, no međutim, evo, ne borba, ali prigovori se zapravo i dalje nastavljaju. Ja se želim zahvaliti prije svega našim članovima od kojih smo dobili potporu. Želim se zahvaliti naravno i sindikatima javnih službi, što smo evo sinergije napravili ovo što smo napravili. Želim se zahvaliti i na znači, timu vlade na tome što su shvatili važnost ovih pregovora i što smo se ipak na kraju dogovorili. Jer kao u svim pregovorima, tako i u ovim pregovorima nema tu ni pobjednika, niti pobjeđenih, nego jednostavno našli smo kompromis. Trebamo dalje nastaviti raditi na boljitku zaposlenika u javnim i državnim službama. Hvala. Koji su u protekla 4 mjeseca vodili ove pregovore sa predstavnicima sindikata i koji su doveli i do ovoga kompromisa kojeg smo zajednički utvrdili sredinom prošlog tjedna. Ja bih želio reći da je najveća dobrobit ove naše suradnje, a to je da kako godine prolaze i kako se svi zajedno suočavamo sa zaista najrazličitijim izazovima gospodarskog i socijalnog karaktera, stupanj povjerenja između sindikata i vlade sve bolje.
Mislim da se bolje razumijemo, da razumijemo međusobna očekivanja ili pak realne mogućnosti. I na tom tragu, i općenito govoreći o unapređenju socijalnog dijaloga koji je i širi od ovoga kruga državnih i javnih službi, odnosno njihovih sindikata, mislim da moramo tražiti zajedničke odgovore za suočavanje sa brojnim krizama koje ili traju ili su tek pred nama. To je ono što je po mom sudu najvažnije i najbitnije. Da nakon evo međunarodnog praznika rada, i drago mi je da je Marin bio i u Maksimiru u nedjelju, ako smo zajedno bili u Okučanima i da ste i razgovarali, da cijeli ovaj proces koji vodimo ima svoju konzistentnost, ima svoj smjer i što najvažnije ima svoj sadržaj. Hrvatske, gospođa Nada Boliš. I predsjednik nezavisnog sindikata, gospodin Zraković. A kolege predstavnike medija, pozivam da se spuste dole na izjave koje će se održati upravo na.